Roblox Olimpi i ja danas postajemo superheroji na 24 sata. Pa Jess im padne kako je dobar, ej. Evo ma Jess ti šta imaš mi ti? Evo me tu sam Rocky, znači vidi me što trčim. Znači šta je ovo, kakav je ovo zapravo simulator? Kakav je ovo simulator? Simulator, slušaj me ovako, ti i ja znači postajemo superheroji. Dobro. Moramo da treniramo, da budemo jaki. Ovdje imamo znači jaja, otvaramo, dobijamo petove. Petovi, Superman, Captain America, Batman, ovo ono. Znaš ti od koga je ovaj štit? A moraš znat brate, moraš znat 100%. To ti je od Supermana. Kakav Superman, eno ga gore neće da jedan. Jedan od Spidermana. Ljudi, dole u komentarima mi sad napišite koji je vaš najdraži superheroj. Ajde da vas vidim, znači minimum 1000 komentara i lajkujte video. Koji je tvoj? Moj je Flash. Flash? Joj, ne znam, meni je možda... Pa, možda Spiderman Rocky, ali o tom potom, znači... Ne, volim ja Spiderman, ali ono... Ja, dobro, sad, uglavnom ovdje imamo ove vreće za udaranje, ovamo imamo neke trake za trčanja, za trčanje, dobro, i ovamo, šta je ovo, Bajimpe, halo, šta ovdje radimo? 2, 3, 4, 1, 2, 3, 2, 3, 4... Halo, bolo, međete... Trčim, šta ti je konja, mislim, hoda? Stani, konj uždara jedna, pa jel mogu ja sad tu... I, ali vidi, ja imam nešto da ekvipam. Evo je ekvipaću. Dobro, ili me već ekvip... Ne znam, nije bolj. Kako što? E, ali vidi, ja ne mogu ovdje, znači sad da treniram. Ne kontam kako funkcionaš. Ja, pa zato što stuzo, možda odavde stuzo, jel? Odakle? Nije, evo ovdje, staniješ buraz, dođi vam. Aha. I to je to. Aaaa, vidim, evo mogu ja ekvipati. I, ali vidi, ima isto... Aaaa, ja uzu ovo da preska vijača, bola. Da preskaču, ja, tako dobijaš snagu. Možemo trenirati. Pa i ovo je dobro, iskreno, buraz. A sad da li je bolje ovo ili trčanje, to ne znam, šta je, rec pričaj. Što radiš, halo? Ljudi, lajkujte video ako mislite da je ovaj povdalio, jes definitivno, znači idemo 4452 lajka, molim, dobro. Impe, slušaj, znači ja idem da treniram buraz, znači polako, ali sigurno, jer želim što prije buraz da dobijem nekog peta. I sam da vidim, koji je brat? Šta ti to na leđima? Nisam to ja, međete, evo me ovamo, ej. A budale, čekaj, dođi vamo. Da vidimo mi koliko košta ovo, evo Impe, ovo je stanibilno. Koliko je ovo jaje? Za Robux-e? Pošto je ovaj Superman? E, 5 košta ovo. Joj, koji je to 5? Čega 5? Trofeja, jel? Ja, vjerovatno. Pa kako dobijamo trofeje, to mi nije jasno, Boras. E, ne znam, ali ja bi otvorio još one ovo ovdje. Koji bi otvorio? Pa čekaj, konju jedan pusti otvaranja, vidi ovdje imamo isto, ja, Impe, mislim da kontam, Boras. Treba nam ova snaga kako bi mogli da idemo i da dobijamo poslove i trofeje. Evo ja otključio nešto. Kako si otključio? Šta sam došao do otleja? Ovdje uzeo ključ i otključio. Šta je ba ovo im? Halo, a meni ja ušao u top listovu. Da vidim. Evo ga ključ, dobro. Ooo, fajtam se s nekim. Šta si bolan, kako se fajtaš? Evo meč... Koga sam njega, roknuo sam ga glavom, znaš kako sam ga roknuo. Koga si roknuo bolan, ja ušao i izašao. Ne kontam, sam da ja klimam nešto, Impe, ja imam neke giftove ovdje da klimam. Dakle ti giftovi? Evo, buraz, ne znam, klimuo sam nešto, evo ulazim opet. Evo ja sam klimao. Oj, ovo borba, e! Vidio borbe! Kako udara? Samo klikš. Oj, on ga glavom puče, znači gotovo, mislim, knockout. Bravo, legendo! Oj, buraz! E, što ne, slušaj me, dođi na mene. Slušam, Jess, evo me. Imaš ovdje desno spin. Dobro, evo vidim da ga spinam. Joj, šta misliš da ću dobiti? Ajde, stani, prije nek što kažeš. Mislim da ću dobiti 500 snage. Ja mislim da ću dobiti, znači, isto 500 snage. Ajde da vidimo, braćo, to je to! To je to, braćo, ja dobio 53% šanse. Ja dobio 650 srca. I, ali čekaj sad, vidi ovo Impe, ja mogu, evo ovdje treniram i sad dobijam +4, znači, kad god udarim ljudi +4. A što mi ovako noge? Vidi ovo Impe, halo? Dođi vam, jel ti kad udariš, vidi kako meni ovdje nekako, vidiš, a to je normalno, ne znam, to možda ima radi snage neki fazon boraca. Jel moš ovo od 500 snage? Evo ja udaram ovo, +8 dobijam, pa udarim, pa klimuj na giftu imaš tu. Klimuo sam, koliko imaš snage? Imam brate 1000 skoro. Otkud ti to niko? Pa ne znam, Rocky, ej, čekaj, znači koliko si ti rekao da je ovo jaje 5 ovih čuda? Znači, sad ja znam šta ću, idem ovamo, da se fajtam još sa ovim. Aha, you need more stamina. A, treba mi više stamine, balamba. Ja, ma moraš sve imati, srca, staminu, slavu, sve moraš da imaš. Čekaj, čekaj, sad ćemo mi to, evo ga hodam, ali Limpe što mi ovako sporo hoda? Mogu li trčat, bro? Ne znam. Neće da trči. Neće na ovoj prvoj traci nikako, stane ovako, nema veze, uzet ćemo ovu vijaču, vidi ovo Limpe. I meni nešto zazvonilo. Hemen, hajmo, help, onda pomoć. Ja nisam odšao. Ja nisam očujem, skačem ovdje preko vijače, ljudi moji. Ja se borim ovamo, ništa to ne radim, pusti. Šta se boriš, kako se boriš? Halo? Ma, ne borim se, nek snagu skuplja, imaš cape-ove što ne odabere, ja sam sad poslao slavi Supermana. Gdje cape? Eto lijevo tu imaš cape. Aha, cape, dobro, i evo brate, evo ja imam isto blue cape, da vidimo. Oj, vidiš Aladina, to je to, Superman, ljudi moji, u 16, odlično, znači napredujemo. E sad, koliko je meni potrebno stamina za novi fight? Znači, ajde to da vidimo, vidi mene međe da uđe ovdje u topovu listu opet. Šta je, Buraz? Ajde da vidimo da li mogu, ljudi moji se fajtat ovamo. Mogu, to je bitno. Ajmo vam sad na borbu. Sam morate kliktat, ljudi. Mo nema impe, ja ovo gubijem na klik. Šta si prihvatio? Prihvatio sam onaj help neki što je bio. I šta sad? Ja sad idem da pomognem nekom. Moram ubit nekog negativca. Ovo ti prihvat sljedeći. Hoću, ali Buraz, ja sam znači zezno, pa ti ćeš sad biti sigurno u prednosti. Ali ne veze, ljudi, ja treniram za to vrijeme. Znači ja treniram, moram postati, znači što jači, što prije to bolje. Šta kažeš? Aha, sam pomažiš, jel? Samo treba pomoći čovjek. Dobro, idem ja opet, znači, ovamo na novi fight, ljudi, ovo će da bude easy, znači, fali mi još, znači, ajde, dva vina. Dva vina fali još, znači, za novog peta, tako da to je bomba. Mislim, čuj, za prvog peta, bolje rečeno. Ali neka, Impe će da postane Flash. Koliko imaš snage? Ja imam tačno 1000. 1050. Kako ti sa 1050, Buraz? Treniram ja sve vrijeme dok se ti tamo udaraš. Pa kako to, Roki, bolam bol? Oj, budala ste. Postoli, pa ja sam trenirao, Impe, nemoj sprdat sam. Evo ja treniram. O, ljud, moram ja malo ovamo udarat, ako me razumijete, znači glavom udar. Pa što? Šta ću udarat? Imaš ovdje od 1000. A tu ima 1000, ja sam konjina, majko, maj mila, plus 12 se dobija. Dobro, vidiš dosta bolji. Koliko imaš sad? 1000 i po. 1000 i po, pa koliko ti to klikćeš? Po, kako se ti boriš tamo? Ima ovdje auto heal, majmune. Čuj, auto heal, čekaj. Auto train. Auto train, jaba. Koliko dobijaš? 11. Pa bolje ovo, Buraz, iskreno. Bolje ovo, što ne? Pa ovdje dobijaš 12. Pa jes, ali ovdje ti auto ništa ne klikćeš, Buraz. A gledaj što se bilda. Bilda li se bilda? Znači, čekaj. Jel se ima i ovdje? Ima si i ovdje. Ja, majmune, jedan. Pa vidi ovo, bolan. Čekaj, samo da ovo poništim. Hop, dođe ekvipaj, a ne, aha, ja sam ekvipao, jesam. Pa isto, molim. A izgleda da mi je već automatski bilo ekvipano. Šta je to, kako to udaraš, Impe? Šta kako to, pa 2000 snage treba. 2000 snage? Jo, ništa, Buraz, ja idem na 2000, pa meni tu piše VIP nešto. A, ne, treba ga uključat prvo, ja, dobro, unlock first, okej, nema problema. Joj, sad ću ja na 3000 ode, a sad tam da se fajtam s nekim, moram se peta nekog dobrog uzeti. Moram ja, meni fali još jedno ovo čudo, još jedan trofej za novog peta, mislim za prvog peta, tako da ljudi moji pišite ime za tog peta dole u komentarima kasnije. Koliko imaš stamine? Evo sad ćemo da vidimo. Ja imam 190. Ovdje se dobija po jedan, to mi se ne sviđa. Stamina je ovo skroz desno, jel tako? Ja. Ja, jo, Impe, vidi ovo treba ti 5000 ovih srca, čega već ovo, šta ovo dođe? Zašto, za neku sljedeću? Pa ja, brate, da bi odšao na easy level. Znači, ja idem sad na još jednu borbu, ne, you need more stamina, au, brate moj, au, ljudi. Ja, dobijam, znam koliko treba stamine? Ma, šuti, treba koliko hoćeš, brate. Ne znam koliko treba sad. Moraš svaki put, Impe, vježbati, ja mislim sad da mi je pisalo negdje 250, tako da idemo do 250. A kako ključaš ovo? Vidi ovaj si ja, Jesse, Rocky, a? Kako ključaš ovo ovdje? Nisam ni ja oključao, vidiš, treba ti još ovih srca i ovih čuda. A srca mi to... Pa ja, vidiš, iso, pa nemam pojma. Kontam da trebaš petak, tebi ja idem sad na posljednju borbu sa ovim međedom. Vi s glavom, doviđenja, KO, to je to, okej. E, sada vidimo, Impe, trenutak istine, Buraz. Znači, basic egg, znači, ajde, molim te, nešto dobro, rare, okej, šanse za rare, znači, stani, koji to dođe rare? Što ne? Šta je, brat? Ja ću da kupim ovo od 250 Robuxa, hoću super heroja. Ja sam dobio, Impe, mačku, rare, 30% šanse, nije loše. Dobro je to. Znači, nije loše. Evo, kupio, što ne? Jesi kupio, jel? kupujem. Aj ti samo kupuj, evo ja udaram, sad dobijam plus 19 po udarcu ovdje za snagu, ali kako budimo ova srca impe? Nem to objasni. Kupuj malo sutra, nemam Robuxa. Što Robuxa, majmo, nemoj Robuxe trošiti. Halo? Htio da probam, da vidim kako ide. A ti mi reci kako ova srca funkcionišu, kako se to dobija? Pa su ovdje su, aaa, to moraš si, pa ja ima smisla, bora. Čekaj, pa da mogu, aha. Pa imam ja 1500. Ništa, ja ću ovdje, jel moram nešto kliktati ili sam sjedim? Samo sjedi. Koliko imaš ti srca? 1500. Pa dao si ti realna ljudi, majba. Dobio u spinu. Pa buraz, ja dobijam po 1, a imam tek 760, evo 6. Ne znam ja to, ništa ni te zanima. Mora biti neka caka 100% ljudi, moji sam ne znam kako. Ovo, što ne, od 250. Gdje od 250? Pa ovdje, evo gdje sad, ja sjedim tu. Aha, dobro. Evo sad dobijam plus 6, evo sad je već nešto, joj buraz, šta je tu je ljudi moji, vidite superheroj moraju malo i da meditiraju što se to ono kaže, da postali jaki, tako da jes da je smor, ali šta je tu je, što se mora nije teško, jel tako, tako je uvijek bilo i ostalo braćo, sam da ja nešto provjerim i onim, šta je ovo, mogu da kupim health puta 2 za 300 robuxa. Health puta 2, ništa ja to, ne znam, ništa ja ne kupujem, s robuxima me zanima, ja i sjedim još malo, da vidimo ovdje šta ima, oda ja da vidim, malo da se borim tamo. Ajde, sam se borim, koliko imaš sad srca? 1700. A snagi? Snagi imam 3000. A šta ovo piše, you need more stamina, imam 204 stamina. Pa treba ti 250 minimum, znači minimum 250 ljudi moji, joj. Ne piše da mi treba 250, meni piše da mi treba... Treba mi 10 piše. Kako 10? Pa Impe, svaki put kad se boriš izgubiš valjda malo staminu. Jel ti sljedeći put treba više? To je fazon. E sad, da vidimo, ja ovdje ljudi moji već mogu da idem. Znači sad, da li mogu da trčim? Ne mogu da trčim, to je problem. Ali dobijam plus 4, što u suštini i nije loše, ali kontam da dosta više sa ovom vijačom kao ima efekta. Tako da, sad ćemo malo da preskačim, ali da mi je buraz barem ovog drugog da otključamo međeda danas. Razumiješ? Znači sad šta ću ja da uradim, sad ću ja, što ne mogu da se borim protiv ovih likova. Pa vježba još malo, ajde sad uđi, ajde uđi, i sad ćeš moći. Evo sad mogu. A ja, pa kažem ti ja, evo sad ću ja da se borim ponovo, ma buraz na jedan klik ja njega ubijem. Isprvio sam ga rokno, ja ne znam šta je ovo, ja. Šta je ovo, šamutio me buraz, ja njega udaram, ali ništa. Lažeš. Evo ga, dobro je. Znači klikćem ljudi moji, ništa se ne dešava, vidjeli ste i sami. Evo ja nešto dobro. Ali dobro, koliko imaš ti pobjeda sad? 3 evo sad. Mislim ovdje trofeja, 3. Koliko ti imaš, ja? 1, ali s tim da sam kupio i jednog peta, znači, razumiješ, to je 6. Idem još 2 put da pobjedim da ja dobijem peta, jel ti donosiš šta pet? Udri glavu, brate, donosi, sam ne znam šta, sad ćete reći šta mi donosi. Znači, puta 1,1. Pa mislim da je realno loše. Ali da vidimo koliko košta sljedeći, sljedeći ja je 150 košta, vi čudo. Pa buraz, znaš, znači 150 puta njeg moram pobijeti, pa će to bolanima. Evo, pobijedio sam ono kupiti jaje. Halo, kupiti jaje, sad ću dobiti nešto dobro ljudi. Ja sam rare dobio. Come on! Pa koliko to donosi, koliko donosi? 1,05. Au, brate, pa to je skroz loše, ljudi moji, ali vidi, šiljam se simulator što nije prebrz, iskreno, znači ono ljudi, treba vremena, tako da obavezno pišite dole u komentarima da li želite još koju epizodu, da vidimo novi cape, nisam dobio, ok, šta bi sad mogu, daj malo još da udaram, koliko imaš snage Impe? Srca treba previše, srca treba stvarno previše, brate, 3000 i dalje, srca, koliko imaš međete? Srca, evo imam 1800, dobijam po 15, imam ti ideju, dolaze ovamo. Kako ideju, eto me stiš. Eto me, tuj sam! Evo ovdje stani, imaš da ekipa žole čoveče. Bolan. Zezancije, 50G imam. Evo, ja 25G sam ekipu, a šta sad bro? Sad dobijam baš puno. Jo, jedeš ovo brate. Plus 13. Ja dobijam, brat. 15, ja dobijam. Jaaa, kaka caka, ljudi moji, brat. Ajde da ubijem ovog, još jednom, pa da idemo, znači, po to novo jaje, po tog novog peta. Proteinska čokoladica, evo, 18 dobijam. To je to. Koliko dobijaš, 18? Pa ti sad napredovu, brat. Ja otvaram Impe novog peta, upravo, znači, halo. Ajde, open. Daj mi nešto dobro, molim te. Come on, pa ja. Pa normalno, pa normalno. Pa slab, nemam mi sreći, ja imam komona, ništa mi ne znači. Ali Buraz, ne znam, sad imam 2 peta, ali iskreno ovo je katastrofično. Daj da ekvipam ovo još da malo jedemo, znači barem da dođem do 1500 i bit će sasvim dovoljno. Mislim, za ovaj video ja kontam, tako da u suštini, nažalost, znači ljudi vidite i sami imamo ovdje easy, medium, hard i very hard, vrata, šta je? Znaš one nađi ključeve, budalo jedna, evo ključa. Jao, majmuna, mila moja maj. Jesmo mi konj, ljudi moji, ja konto da moramo srca skup. Odo se ja moram protiv ovog da vidimo ću. Hajde, ja ću otključat sačpo da vidimo. Evo, mogu da se borim? Pa možete bor poraz, ali upćete, garant. Ovo, šamutio me. Da, da vidimo, op, udri, i mene ošamutio, Impe jedno me udari, upće on mene. Halo! Što ne? Impe, kod mene ošamuće, nisto ubio on mene. Al me udari glavom, dobro mi nije. Ja, pa čekaj, bela, pa ljudi nismo znali za ovo, bratio. Jesmo i međedi. Ej, halo, koga ću? Ubio sam ga. Lažeš? Ja njega. Kako to bol? Ubio sam ga, čekaj, i on je mene. Haj, udaraj ga, Impe. Pazi, pazi, stani, koliko imaš snagi, Impe, samo vam to reci. Snage, ja imam puno, ali ja njemu ne mogu ništa, on ima puno helta. Jel to? Jao, Impe, odbio sam izgleda ovaj event. Jel nisam? Slušaj, dolazi novi event za 26 sekunde. Super, odlično. Znači, ajde da vidim još kako je to, biće dovoljno, dotaću da malo treniram. Koliko imaš snage? Ovo je naš drugi ključ da se borim protiv ovog slabijeg. Jel međede? Snage imam 3000. 3000 i dalje? O, Buraz, prestiguo sam na tebe. Prestigo sam na tebe, ja 3 i 6. Ma ne nabijam ja snagu, ne zanima. Sad sam malo, ajde da nabijem koju snagu, mislim, moram. Ne mogu da nađem ključ ovaj. Čekaj da nije ovamo, Buraz, ima ovdje i neki kao parkour nešto. Evo ga, Impe, ovdje plavi ključ, Buraz. Gdje? Evo ga, iza ovamo, gdje meditiraš, iza planine tamo. Aha. To je to, sad protiv ovog, znači moram ovog dobiti roki. Ajmo da se borimo, da vidimo. Vidiš, nismo znali, Junin, moraš stamina, tuk, međete jedan, međet. Onaj nas nabio, onaj nas ubio. Aj, brate moj, ništa je treniraj. Možeš, jel, koliko si imao staminiti? On ima 5000 helta. Jesmo šamutio. Pa to je problem, znači helt je ovdje ljudima izgleda najvažniji pored snage, normalno, mislim sve je važno, ali ono opet, ajde idem do 500 ove stamine. Znači iću do 500 stamine pa ću probat opet da uđem, ljudi moji, da se borim protiv ovog barem easy levela. Ja sam uskinuo pola helta što je ekstra. A jesi ubio ovog mediuma, nisi, jel ne? Ovog easy ja ubijam, nisam. A dobro, ja mediuma, na njeg mislim. Evo ga, borim si ja protiv nekog zelenog, evo ga. Oj, Impe ošamuti, ali i kodma, kako me ošamuti međe? Halo! Ne znam, on mene udara. Hoće li udarat ovaj moj majmun? Aj, brate moj, neće ovaj da udarava, Impe moj. Evo, šamutio sam ga. Ajde, bolan, i on je mene što je najgori, ne možemo se udarat sad. Nemam stamine da ga udarim. Isto, ajde. Vidi ovo. Ne valja, ovo upće me lik. Pa obiće me ljudi, jedan udarac mi treba. Što ja njega ne mogu udarim? Isto, Buraz, ne mogu da... Nemam stamine, vjerojatno, zato i ne mogu, vidiš, neć da ga udara. 119, jaba, nema teorije. Ne mogu ga, vidiš, dropno ga jedno, ali njemu se, Impe, njemu se stamina oporavlja, evo morao sam da surendam, bukvalno. Njemu se stamina oporavlja, ali eto, ništa, ovdje ja još malo stamine, da moram ja još malo trenirat, ljudi moji, znači, aj, barem, moram njeg ubiti, Impe, barem ovog izija da ubijem i to je to. Znači, ljudi, kontam da će mi biti dovoljno 600, znači, sad ako ne bude bilo dovoljno da ga ubijem, ne znam kad će biti. Iskreno, znači, da li vidiš što piše 5000 srca, 20000, to je koliko oni imaju, koliko oni imaju. A ja se iskreno mislio na prvu da je potrebno kako bi otključao ta vrata, znači to mi imalo nekako najviše smisla. Sad uzet ćemo i ovo, ljudi, i bukvalno ću da jedim do tamo, znači da imam helta koliko toliko više. Klejmo sam staminu, klejmem se. Gdje klejm? A, čekaj, ja imam ovo. 1500, Buraz, ja klejmem. Adi vama, sad da ga ne ubijem, znači iz 2 udarca ga ubijam. Iz 2 udarca sam ga ubijam. Jel ozbiljno? To je to, sad ćemo da vidim, odmah. Sad mogu i mediuma ubiti. To, Buraz, pa gotov je on. Odmah, daj da probaj mediuma. Odi vam, medium. Znači vidiš, jako je bitno da on tebe ne udaraju, Buraz, da ne gubiš staminu. Tako da sviđam se igrica totalno, ljudi. Ma ubijam ja ovog, Buraz. Šamutio me, Impe, izgubio sam staminu. Impe, imen isto. Vraća mi se stamina. Na imene, ali stav, evo ga, ajde, molim te. To, joj, Impe, i ja sam ga ubio, ali jedva iskreno, Buraz, znači, halo. Sad imam 13 ovih. 13, i ja isto, ali vidiš, brate, slušaj, sljedeće je AE 150. Pa gdje naš ključ za Harda? Moramo vidjeti mali gdje je ključ. Evo ga, nije ključ, ja sam mislio da je ovdje ključ, ljudi moji. Dobra je stvar, vidiš, moraš malo istraživati. Slučaj, ja bi ovo ostavio za sljedeći video. Ljudi, ja se iskreno nadam da ste vi uživali. Čekaj da sam probam ovo da uradim. Aha, Impe, ja sam konto da letim radi ovog kepa, ali ne letim, Boras. Ja sam mislio da letim, ali... Ništa, braćo, to je to što se tiče ovog videa. Posjetite obavezno Impetov kanal, logično, link je dole u deskripciji. A mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, boj!